Pozdravljamo sve učenike i djelatnike Osnovne škole Kostrena. Javljamo vam se povodom sutrašnjeg blagdana posvećenog svim žrtvama Domovinskog rata, a posebno žrtvama gradova heroja Vukovara i Škabrnje. Hrvatski sabor donio je odluku o proglašenju Dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata. Tako se sutra, 18.11. obilježava Dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje, kako bi se dostojanstveno i primjereno odala počast svim sudionicima Domovinskog rata. Krajem ljeta 1991. gradovi na istoku Hrvatske, Osijek i Vinkovci, doživljavali su teške topničke napade agresorske vojske. U još težem položaju se nalazio grad Vukovar. Bitka za Vukovar je najveća i najkrvavija bitka u Domovinskom ratu, a započela je 25. kolovoza 1991. Vukovarski branitelji bili su skromno naoružani, a u potpunom okruženju. Mogućnost njihove opskrbe bila je otežana, gotovo nemoguća. Vojne procjene su predviđale da grad može opstati u okruženju svega nekoliko dana. Iako je grad napadalo oko 30.000 vojnika Jugoslavenske narodne armije, uz pomoć srpskih paravojnih snaga i potporu više stotina oklopnih vozila, zračnu potporu te s tisućama topničkih ciljeva, njegovi malobrojni i hrabri branitelji, njih oko 2000, odoljevali su napadima punih 86 dana. Nakon 3 mjeseca žestokih borbi, Vukovar je 18. studenog 1991. pao u ruke agresora te je bitka završena porazom lokalnog zbora Narodne garde, velikim razaranjem Vukovara i brojnim ubojstvima i progonom hrvatskog stanovništva. Samo na Ovčari ubijeno je više od 260 ranjenih branitelja i civila iz Vukovarske bolnice, a procjenjuje se da je u bitci poginulo između 2900 i 3600 ljudi. Vukovar je postao simbol herojskog otpora i osobnog žrtvovanja u obrani domovine te simbol hrvatske slobode. Osamnaestog studenoga 1991. dogodio se ratni zločin u Škabrnji, mjestu u zaleđu Zadra. Srpski pobunjenici ubili su 84 Hrvata, 26 branitelja i 58 civila. Mi svi vjerujemo da se takve okrutnosti više nikada neće dogoditi. Mi mladi rođeni smo u miru. Želimo svijet tolerantnosti, međusobnog poštovanja i ljubavi. Neka se nikada više ne ponovi Vukovar, neka se nikada više ne dogodi Škabrnja. Listopada ove godine svečano je otvoren Vukovarski vodotoranj, simbol obrane grada. U prostoru nekadašnjeg spremnika za vodu nalazi se memorijalna soba koja prikazuje stradanja ovog herojskog grada. Budete li imali prilike, svakako posjetite ovaj prelijepi grad na istoku Republike Hrvatske. Poslušajte zvuk plavog Dunava, možda u njegovom puku začujete šapat. Ovo je grad koji poput ptice Feniksa podigao iz pepela. Njegova žrtva zaslužuje trajno sjećanje i svima nama poručuje. Grad čine ljudi, poštujmo tuđe, ali nikada ne propustimo voljeti i štititi svoje. Kako reče novinar Siniša Glavašević, stradao u Vukovaru. Tko će čuvati moj grad, moje prijatelje? Tko će Vukovar iznijeti iz mraka? Nema leđa jačih od mojih i vaših. I zato, ako vam nije teško, ako je u vama ostalo još mladenačkog šaputanja, pridružite se. Grad, to ste vi. Poslušajte pjesmu Hrvoja Hegedušića. Vukovar. Stoji grad, pod kišom čelika, ognja i smrti, gdje paklena sila svoj zadnji ples vrti. Stoji grad.
vječan ko narod ponosno stoji i posljednje dane dušmanu broji. Vukovar. Iz majčinog krika sloboda se rađa i uskoro bijela zaplovit će lađa. Do sunca. Iz krvi i bola niknuće cvijeće i nikada narod zaboravit neće. Vukovar. S vama su bili Maj Rožmanić i Fran Đežulić.